Svi zapravo imamo slobodu. Sloboda je nešto što kad shvatiš da je ne treba, da ti je niko ne daje i niko ti je ne treba dati kad shvatiš da je ti sam stvaraš, onda si na konju. Stvaraš je tako što u apsolutno svakom trenu u svom životu sam biraš kako ćeš reagirati na, na, na određenu situaciju. Znači, sloboda je za mene nešto što zapravo znači pravo izbora. Slobodu ti može neko oduzeti fiktivno, može ti oduzeti doslovno, ali prava ti neka oduzet. Um, ali uvijek ti kao pojedinac imaš slobodu da odabereš kako ćeš na to reagirati. I to imaš bezbroj načina za reagirati. Ja mislim da je to, da je to jedino što čovjeku daje pravo slobodu. Kad sam zna da um, će iz svega isplivati, da ima način da, da iz toga ispliva. Pa zapravo ne mogu reći neki trenutak kad sam se osjećao najslobodnije, znam samo da šta idem stariji, da, da sve, više, sve više osjećam slobodu i to zapravo u, u smislu da... Hm, čekaj. Nikad se, ne, ne, evo, ne pamtim, ne pamtim nijedan jedini tren u životu kad sam se ja osjećao baš ono, apsolutno slobodno. Um, ali idem prema tome, valjda. Mislim, ok, osjećam se slobodno, on kad sam sa psima u šumi, to je sad neka floskula za reći, ali vraga se osjećam slobodno, kroz glavu mi ide sto stvari, sto problema i sto, um, ono, malih sitnih zatvora. Amo dalje, aj.